Dobar vam večer svima. Sve vas lijepo još jednom pozdravljam i osobito mi je drago što večeras mogu biti ovdje s vama u Odri, progovoriti i o temi današnje tribine, ali i kratko vas upoznati sa programom Hrvatske demokratske zajednice i naših koalicijskih partnera HSP dr. Ante Starčević i blog Umirovljenici zajedno za nadolazeće lokalne izbore. Voditeljica je lijepo rekla da gospodarska ekonomska situacija u gradu Zagrebu kako i u Hrvatskoj nije blistava, izuzetno je teška i svakoga dana kako u Zagrebu tako i u našoj domovini imamo sve veći broj nezaposlenih osoba. Danas u gradu Zagrebu 47.200, 12% više nego u isto vrijeme prošle godine. Dakle, aktualna gradska vlast, ali i hrvatska vlada jednostavno ne znaju kako i nisu se snašli u ulozi koju su dobili povjerenje birača na prošlim parlamentarnim izborima i ne znaju kako i na koji način izvući Hrvatsku iz krize. Što reći o tome? Koji je naš program? Ono što svugdje pričam i što vam sigurno mogu obećati. HDZ, kandidati na listi za gradsku skupštinu, vijeće gradske četvrti i mjesni odbor, neće obećavati nerealno. Nećemo varati naše birače jer mislim da ste svi mi, da smo svi mi umorni od lažnih obećanja političara koji od izbora do izbora obećavaju brda i doline, a onda u četverogodišnjem mandatu gotovo ništa od toga ne ispune i ne obećaju. Takvu vlast imali smo 13 godina u gradu Zagrebu. Grad Zagreb je devastiran financijski i urbanistički. Stvarni pravi problemi nisu bili prioritet. Zato i danas, nažalost, moramo raspravljati o temama kao što je legalizacija, jer aktualna gradska vlast jednostavno nije znala kako pristupiti ljudima, svima vama koji ste gradili iz potrebe, iz nužde, a ne zato što ste gradili urbane vile, zgrade, stanove na prodaju, nego za svoju egzistenciju, za svoje obitelji, kako biste imali gdje živjeti. I što se događa? Klub gradskih zastupnika HDZ-a u gradskoj skupštini posljednjih godinu dana stalno je inicirao, davao i predlagao na dnevni red gradske skupštine da se snize naknade za legalizaciju. Upravo tim ljudima koji su gradili zbog toga da bi imali gdje živjeti. Predlagali smo smanjenje treće zone na 35 kuna, a četvrte zone na 20 kuna. Uz smanjenje za ljude koji su socijalno ugroženi izuzetno teško žive. Također to smo uvrstili u naš program, ali i otplatu 10 godina, dakle ljudima koji nisu u mogućnosti platiti u jednoj rati, odjednom. I što smo imali? Imamo aktualnog gradonačelnika koji posljednjih 3 tjedna zuji po gradu Zagrebu od jedne vijeća gradske četvrti do druge, drži predavanja i tribine kako će on omogućiti Zagrepčanima jeftinu legalizaciju, a to nije učinio posljednje 4 godine. I imamo SDP koji je predložio nešto što ni sami SDP-ovci ne znaju, jer oni jednostavno su bez kompasa i način na koji vode grad i Zagrebački holding poražavajući je za grad Zagreb i za europsku metropolu. Imamo naš prijedlog koji je realan, koji je održiv, a koji nažalost nije mogao dobiti većinu u gradskoj skupštini, jer imamo samo 7 ruku i nismo bili u mogućnosti većinom izglasovati jedan takav prijedlog koji je zaista dobar i koji su nam ljudi, građani s terena, rekli da je to najbolji mogući način prihvatljiv i održiv. Koje je rješenje? Sigurno da ću vam ja sad ponuditi to da date povjerenje meni kao kandidatkinji za gradonačelnicu i našoj listi. Ali neću naravno vršiti nikakav pritisak, nego ćemo predstaviti naše rješenje i program, a vi ste ti koji ćete odlučiti. I zato što ono jedino što govorim, izađite na izbore. Jer abstiniranje, ostankom kod kuće i jednostavno reći eto, ne možemo ništa promijeniti, loša je situacija, to nije istina. Može se promijeniti, 19. svibnja vi odlučujete, mi odlučujemo i na nama je da promijenimo budućnost i smjer našega grada. Zato što grad Zagreb zaslužuje bolje,
zato što grad Zagreb može bolje, zato što u gradskom proračunu ima novaca, ali on se trošio na izuzetno netransparentan, na rastrošnički način, između ostalog pa usuđujem se reći da i korupcija koja je prisutna u određenim sferama u Zagrebačkom holdingu jednostavno mora se iskorijeniti i što se mene osobno tiče nulta stopa korupcije u holdingu i u gradskoj upravi. To je što se tiče legalizacije. Vrlo kratko o programu, imat ćete prilike još upoznat, ne bih vas željela oduzimati vam previše vremena, vjerujem da su ove teme večeras i dovele vas ovdje i da su vam izuzetno važne i zanimljive. Program HDZ-a i moj program kao kandidatkinje za gradonačelnicu grada Zagreba usmjeren je prema obiteljima. Usmjeren je prema mladim obiteljima, s djecom, studentima, srednjoškolcima, usmjeren je prema našim umirovljenicima, socijalno ugroženima. Mi Zagrepčanima nudimo obiteljski paket. Paket u kojem ćemo omogućiti da svaki građanin grada Zagreba dostojanstveno živi, da ima kvalitetnu, ali jeftiniju komunalnu uslugu, da grad Zagreb ne bude i ne smije biti najskuplji grad u Europi, jer ako žele Zagrepčani da u Zagrebu imamo najskuplje cijene komunalnih usluga, ponovno će glasovati za Bandića i Ostojića. Sigurna sam da to ne želimo, novaca i sredstava ima, omogućit ćemo bolju, jeftiniju, ali i kvalitetniju komunalnu uslugu. Gradsku upravu koja će biti usmjerena prema vama, dakle da naši sugrađani ne moraju uzimati dan godišnjeg odmora ili slobodan dan kako bi obavili papirologiju, sve što je moguće moći će se dobiti preko i uprave, ali i u popodnevnim satima gradski službenici bit će na usluzi vama zbog toga što zbog vas i tamo jesu i od svih vas i dobivaju plaću. I nešto što je posebno važno i što spada u 5 točaka programa koji se zove 5x5 za 5 puta bolji Zagreb, za 5 puta bolji Novi Zagreb Zapad, a to je decentralizacija. Što mi danas imamo? Danas imamo gradski proračun, novac s kojim isključivo odlučuje gradonačelnik Bandić, pa ko je njemu bliže i koga više puta povuče za rukav, taj će dobiti. A oni koji, eto, pošteno plaćaju prirez, skupe komunalne usluge, pošteno rade svoj posao, ali nisu negdje njemu od rada iza leđa, neće dobiti onda ulicu, plinofikaciju, vodoopskrbnu mrežu i slično. To ćemo promijeniti. Ravnomjeran razvoj grada Zagreba, decentralizacija, jednaki uvjeti u Hrašću, Odri, Klari, Sesvetskom Kraljevcu, u mojim Gračanima, u Remetama kao i na Cvjetnom placu i na Kazališnom trgu. To je vizija moga grada. Svaki dio grada Zagreba mora imati jednake uvjete, jednako se mora razvijati i ne smije biti razlike između Cvjetnog placa i između rubnih dijelova grada Zagreba. Ove naknade koje će platiti vi svi koji ćete legalizirati svoje objekte, upravo ćemo usmjeriti u razvoj vašeg kvarta. I dakle, taj novac će ići u mjesni odbor i u vijeće gradske četvrti od kuda će doći. Ono što ćemo također inzistirati i vjerujem da ćemo biti u prilici mijenjati, jest dati pravnu osobnost vijećima gradske četvrti i mjesnim odborima, da vi koji ćete birati svoje predstavnike u mjesnom odboru, da možete odlučivati što je najbolje i što je najpotrebnije u vašem kvartu. I na kraju, vaš predsjednik gospodin Filić rekao je da nas molim da uvrstimo u program. Obnova osnovne škole ovdje u Odri, a posebno izgradnja športske dvorane, već je uvrštena u program i sigurna sam da će prvi bageri doći već u jesen kada konstituiramo gradsku vlast i kada jednostavno kažemo da, tim ljudima je tamo to potrebno. Jer u našem programu svaka osnovna škola u gradu Zagrebu mora i imat će športsku dvoranu, jer mi mislimo na budućnost naše djece i na zdrav razvoj naših generacija koje dolaze iza nas. Ne bih više dužila, u svakom slučaju stojim vam na raspolaganju, pitanje i prijedlozi putem web stranice, Facebooka, ali ovako u svakodnevnoj komunikaciji koja je izuzetno važna.
Meni je vaše mišljenje itekako važno. Ja ga slušam i ono što ćete mi predložiti, jer vi najbolje znate što ovdje je potrebno, to ćemo i realizirati. Hvala vam lijepo na pažnji i vjerujem da će naši stručnjaci i moji kolege iz gradskog odbora izuzetno vas dobro uputiti u teme legalizacije. Hvala lijepo.